Jedinstvo. Što je jedinstvo? Može li se jedinstvo postići? Jedinstvo je ono što Bog želi od nas. Jedinstvo znači ostvariti Isusovu molitvu, Oče, da budu jedno kao ti i ja. Ja u njima i ti u meni, da budu jedno. No, jedinstvo se ne može postići samo našim snagama. Može se ostvariti samo posebnom milošću, koja dolazi od Oca ako naiđe na određenu spremnost u nama, na potrebne uvjete. To je uzajamna ljubav koju je Isus zapovjedio, provedena u praksi. Njegova uzajamna ljubav koju on želi, a koja nije tek obično duhovno prijateljstvo ili dogovor, dobro razumijevanje. To znači ljubiti jedni druge kao što nas je on ljubio, sve do napuštenosti, do potpunog odricanja od stvari i stvorenja, od materijalnog i duhovnog, kako bismo mogli savršeno uzajamno postati jedno. Na taj način činimo svoj dio i stječemo uvjete da primimo milost jedinstva, koja neće nedostajati, ne može nedostajati. Kakvu zahvalnost mora pobuditi ova misao u nama koji smo na to pozvani? Kakav poticaj da živimo na takav način, da primimo taj dar koji ondje gdje se ovako ne živi ne postoji? Potrebno je sjetiti se da u duhovnosti zajedništva postoji dodatna milost, da nam se nebo može otvoriti svakoga trenutka, a mi ako učinimo ono što traži od nas, preplavljeni ovom milošću, možemo puno raditi za kraljevstvo Božje. Svjesni te izvanredne povlastice, ovako smo se izrazili u prvim vremenima. Samo jedna zamisao treba ostati čvrsto ukorijenjena u vašem razumu. Oduvijek su takve zamisli stvarale velike svece. Naša zamisao jedinstvo. Sve neka padne, jedinstvo nikada. Uvijek imajte taj gorući plamen među vama i ne bojte se umrijeti. Već ste doživjeli da jedinstvo zahtijeva smrt svih da biste dali život jednome. Učinite to kao svetu dužnost, premda će vam donijeti i neizmjernu radost. Isus je obećao puninu radosti onima koji žive jedinstvo. Zauzmimo se svim snagama, to Gospodin želi od nas. On to želi po karizmi, upisanoj u našem statutu. Jedinstvo je pretpostavka svake druge Božje volje. Potom možemo i govoriti kako bismo širili evanđelje, ali nakon toga.